Lijep pozdrav svima. Dakle, do utorka ćemo predati Vladi Republike Hrvatske kao podatak prijedlog kolektivnog ugovora zajedno, znači sindikat policije Hrvatske i nezavisni sindikat. Čekamo da li će biti ili neće biti sastanak sa premijerom. A što se tiče industrijskih akcija, štrajka ili bilo čega drugoga, dakle nama kao državnim službenicima, govorim poglavito sad o policijskim službenicima, nama to nikad nije problem napraviti, no međutim vjerujem da će biti dovoljno razuma i sredstava naravno da se naši, ne svi, ali barem oni najosnovniji i najveći zahtjevi ispune. Hvala. Jer vi ostate pri modelu, znači 4+2+2 kao što su tražile javne službe za povećanje osnovice plaće? Ostajemo pri modelu, samo ovisi na koji ćemo način, koji će biti modus provođenja tog modela. Možda na fleksibilni način ili ostale stvari, ali u svakom slučaju na 2% kao krajnju soluciju ne pristajemo.